Nakon utakmice Ingolstadt Rijeka 1-1, s nama je Damir Zlomislić. Damire, evo, prije svega predivno je bilo ovdje danas igrati jer je ambijent izvrstan, ali ono što je puno bitnije, kako je bila utakmica? Da, uvjeti su sigurno vrhunski, teren je odličan, što je nama najbitnije. Utakmica je bila dobra, Ingolstadt je dobra ekipa, možemo reći čak i Bundesliga, s obzirom kako su, da imaju 7 bodova ispred drugog mjesta, i ona jako teška utakmica za nas, i mislim u ovom trenutku sigurno će nam dobro doći. Pokazali su nam naše slabosti i sigurno da je bilo trenutak kad smo i mi pokazali svoju dobru igru i stvorili par dobrih šansi, i na kraju rezultat 1-1, možda po prilikama i najrealniji. Damir, kako ste se osjećali s obzirom da je ovo prva utakmica na ovim pripremama u Španjolskoj, mislim? Ja, pa dobro, noge su teške uvijek nakon ovakvih priprema, 2 puta dnevno treniramo, fali nam malo svježine, ali to je sve normalno, to tako je prirodni put ovih priprema, to je plan tak i normalno da su na noge teške, ali ova utakmica je najbolje da malo osjetimo loptu, jer dosta je samo trenirati, punice, treba samo igrati i osjetiti kako je ona na terenu, i mislim da je ovo jako dobra provjera za nas i da ćemo izvući dobre pouke iz ove utakmice. Imaš puno dana u Španjolskoj, još 3 utakmice. Da, tek smo došli, tu smo 2 dana. Ona ima još 3 utakmice za nas, sigurno vrlo dobre utakmice koje će nam jako dobro dovoljiti da se pripremimo što bolje i za Hajduk, i naravno da otvorimo prvenstvo ko Bog da pobjede. Hvala puno. Hvala vam.